Ja sam Ivan Maligec, načelnik sam općine Jesenje i potpredsjednik sam HNS-a Krapinsko-zagorske županije. U ono vrijeme kad sam se vratio sa ratišta, odlučio sam da ću pomoći ovdje u svojoj sredini, da se odrade neki projekti koji bi bili na dobrobit svih građana ili mještana naše općine. I evo, tako sam malo po malo ušao u tu politiku. Mi smo jedna od stranaka gdje smo krenuli sa nekakvom politikom koja nije bila agresivna politika, dakle nismo išli na to da nekoga diskriminiramo, nego jednostavno smo išli upravo u onom pravcu da se ta politika vodi na dobrobit svih naših mještana u našoj općini. U općini je bilo puno projekata koje smo pokrenuli. Sad teško je reći za nekoga je jedan projekat najvažniji, za nekog, da pitate nekog drugog, možda bi rekao i neki drugi projekat, ali možda evo izgradnja sportske dvorane, s obzirom da u našoj općini nikad nismo imali sportsku dvoranu, a s druge strane to je bio i najskuplji projekat kojega smo provodili do sada na području naše općine. S obzirom da smo mi mala sredina, mi se svi međusobno jako dobro poznajemo, tako da nema tu nekakvih velikih tajni. A što se tiče komuniciranja između mene i svih mojih mještana, mogu reći da je na jednom zavidnom nivou, s obzirom da nema mještanina koji ne zna moj broj mobitela, koji ne zna broj fiksnog telefona, tako da sam uvijek dostupan, a imamo i svoj list, Radobojsko-jesejanski list, kroz koje mještane sve obavještavamo o svim aktivnostima koje se provode na području naše općine. Htjeli bi da koristimo te obnovljive izvore koji tu kod nas postoje i evo krenuli smo sa projektom izgradnje bioenergane na Sječku. Tako da, evo, ja se nadam, tu ćemo se aplicirati za sredstva iz EU fondova i nadam se da bi to kroz nekih godinu, dvije se i taj projekat mogao realizirati. Takav stav, da, vlada svugdje među ljudima, da političari nisu pošteni ljudi, ali moram reći da to se još toliko ne odnosi na političare na nižim razinama kao što smo mi načelnici općina, jer mi i raspolažemo sa relativno malim sredstvima, a i ne samo da raspolažemo sa malim sredstvima, nego tu gotovo da nemate vijećnika ili pa čak i čovjeka koji je zainteresiran u našoj općini, da ne bi znao kud se ta sredstva troše. U onom trenutku kad sam slavio svoj 50. rođendan, imao sam puno dvoranu ljudi na tom rođendanu i onda su mi članovi iz HNS-a priredili jedan manji igrokaz gdje je bilo nekoliko tih smiješnih scena, tako da sam onako u šali rekao je vas ću morati isključiti iz HNS-a jer ste me prikazali malo u nekakvom smiješnom elementu. Ja osobno mislim da u budućnosti će se HNS morati pomladiti, da će svi ovi kadrovi koji su već malo u godinama ili su duže u toj politici, da će jednostavno se morati povući, a mjesto prepustiti mlađim i stručnim ljudima.